mom imenjaku i općenito svima vama koji ste se okupili. Evo, meni je dana zadaća da vam jednu katehezu održim, a evo ja sam je nazvao kateheza o potresu. Sad znam da ćete možda vi se začuditi i neki će pitati pa dobro, što više toga treba, već nam je to dovoljno i previše, ali evo ja bih želio ovo razmišljanje utemeljiti na Bibliji. Što Biblija kaže o potresu? Evo, zanimljivo pitanje. Vjerujem da možemo svi malo o tome razmišljati, pa možda ćemo nešto i zaključiti. Možda bih, evo, istaknuo kao najznačajnije mjesto u Starom Zavjetu zgodu u kojoj prorok Ilija susreće Boga nakon što je odlučio pobjeći od njega jer ga progoni kralj Ahab i njegova bezbožna žena Izabela, i nakon što je se on obračunao s Baalovim svećenicima na gori Karmelu. Znamo onu zgodu kako je bio na Horebu i rekao je: svega mi je dosta, Gospodine, želim umrijeti, ništa nisam bolji od svojih otaca. I zaspao je, mislio je da će to umrijeti, bio je i gladan i žedan, ali ga anđeo budi: ustani, evo ti voda, kruh, jedi, pij, okrijepi se, idi dalje. On opet spava i opet ga budi anđeo i kaže: nemoj spavati, ustani i idi. I on je otišao, ali kamo? U jednu špilju. Zavukao se, mislio se sakriti kao Jona. Sjećate se kad ga je Bog slao u Ninivu, a on je rekao: idem ja od njega, bježi. Evo, tako ga sada Gospodin susreće u toj špilji. Evo, pročitat ću taj kratki odlomak, a to su sljedeći, evo, reci, to je sljedeći tekst. Ilija je ušao u neku špilju i prenoćio ondje. I gle, eto k njemu riječi Gospodnje: što ćeš ti ovdje, Ilija? A on odgovori: revnovao sam gorljivo za Gospodina, Boga nad vojskama, jer su sinovi Izraelovi napustili tvoj savez, srušili tvoje žrtvenike i pobili mačem tvoje proroke. Ostao sam sam, a oni traže da i meni uzmu život. A glas mu reče: iziđi i stani u gori pred Gospodinom. Evo, Gospodin upravo prolazi. Pred Gospodinom je bio silan vihor, tako snažan da je drobio brda i lomio hridi. Ali Gospodin nije bio u olujnom vihoru. Poslije olujnog vihora bio je potres, ali Gospodin nije bio u potresu. Poslije potresa bio je oganj, ali Gospodin nije bio u ognju. Poslije ognja šapat laganog i blagog lahora. Kada je to čuo Ilija, zakrili lice plaštem, iziđe i stade na ulazu u pećinu. Tada mu progovori glas i reče: što ćeš ovdje, Ilija? On odgovori: revnovao sam veoma gorljivo za Gospodina nad vojskama, jer su sinovi Izraelovi napustili tvoj savez, srušili tvoje žrtvenike i mačem poubijali tvoje proroke. Ostadoh sam, a oni traže da i meni oduzmu život. Gospodin mu reče: idi, vrati se istim putem u Damaščansku pustinju. Kada dođeš, pomaži ondje Hazaela za kralja Aramskog, pomaži Jehu za kralja Izraelskog i pomaži Elizeja sina Šafetova iz Abel Mehole za proroka namjesto sebe. Evo, u tom tekstu je spomenut potres kao jedan od znakova Božeg prolaza. Premda Gospodin, dakle, nije bio u tom silnom vihoru, nije bio u tom potresu i nije bio u tom ognju, ipak je to bilo najava, rekli bismo, Gospodinova prolaza koji je onda došao u blagom i laganom šapatu. Šapatu laganog lahora. Što to znači? Evo, Gospodin, mogli bismo reći, potresa čovjeka. Kao što je, evo, danas smo razmišljali i u Euharistiji o svecu današnjeg dana, svetog Augustina slavimo. I njega je Gospodin kao olujni vjetar šibao da ga pročisti, da promijeni svoj život, da stane, da promisli što čini, da se promijeni. Ali, evo, to je jedna faza, mogli bismo reći, predobraćenje, kada je potrebno čišćenje, via purgativa, to su zvali tako stari u ovom duhovnom životu.
A onda dolazi potres. I potres je znak, dakle, Božje moći, da se čovjek trgne, da se probudi, da nekako stane i da posluša, evo, riječ Božju, kao što je geslo naše ovogodišnje ove manifestacije Mladifesta. A onda oganj. I oganj, mogli bismo reći da je oganj posebno palio svetoga Augustina. Njega se prikazuje, s jedne strane drži knjigu jer je naučitelj crkve, a s druge strane drži srce koje gori. Evo, to goruće srce znak je te njegove ljubavi, čežnje, ali koju nije mogao sam dohvatiti. Evo, rečeno je bilo kako ga je milost Božja takla, ali on je stvarno, evo to i napisao, da je nemirno srce naše, Gospodine, dok se ne smiri u tebi. Evo, to iskustvo je imao on i taj oganj, kao što je Gospodin rekao, što sam došao drugo nego oganj baciti na zemlju i što hoću nego li da plane. Evo, taj oganj je oganj Duha Svetoga. Mogli bismo reći da Duh Sveti, evo to se pokazuje u tim nekim krizama duhovnog života, kada nastupi jedna tamna noć, želi da se malo, evo u tom nekom kritičnom momentu preslože neke naše vrijednosti, da nas stavi pred ogledalo, da možda odbacimo ono što je manje vrijedno i da na neki način, što bi danas rekli modernim jezikom, resetiramo svoj program samog sebe, kao kad kompjuter resetiraš pa nek se ponovno pokrene, da bude nekako svježi i na drugi način opet postavljen. A onda šapat laganog lahora. Evo, to je ta tišina, to je ta prava situacija u kojoj duša bude taknuta, duša bude dodirnuta Bogom i tu se događa susret. U tom šapatu laganog i blagog lahora i mi očekujemo da Gospodin dođe i da nas dodirne. Možda ga očekujemo također u nekakvim veličanstvenim znakovima i očitovanju njegove moći i snage, ali on je tu u tišini i blagosti. No, potres dakako, evo je i očitovanje Božje moći, premda, mogli bismo reći, nije od Boga, ali priprema Božji dolazak. Tako barem iz ovog teksta iz prve knjige o kraljevima. Evo imamo još jedan tekst iz Starog Zavjeta, iz knjige proroka Ezekijela, koji bi vam želio pročitati. Onaj dan kad Gog navali na zemlju Izraelovu, gnjev će moj planuti, u ljubomori svojoj i u ognju jarosti svoje odluči ih. Onaj dan bit će silan potres na zemlji Izraelovoj i trest se podamnom ribe morske i ptice nebeske, poljske zvijeri i gmazovi što gmižu po zemlji i svi ljudi što žive na njoj. Planine će se razvaliti, vrleti popadati i sve se zidine porušiti i po svim gorama pozvat ću na njega mač. Evo tako govori Gospodin u knjizi Ezekielovoj. Dakle, na neki način kao jedno proroštvo ili predskazivanje onog što će doći. U ljubomori Bog štiti svoj narod. Koga želi ovaj Gog, on je simbol tog poganskog nekog naroda, kralja koji je navalio, koji želi uništiti Izrael, ali ga Bog štiti i tu će biti potres koji dakle navješćuje kao silu Božju te najavljuje Božju pobjedu i obranu njegova izraelskog naroda. Psalmi također spominju potres. Na primjer 18. psalam koji kaže: i zemlja se potrese i uzdrhta, uzdrmaše se temelji gora, pokrenuše se jer on gnjevom planu. Evo, pokazuje dakle kao nekakvu teologiju Božje srdžbe, da Bog dakle plamti gnjevom i tu se sada čuje evo ta tutnjava, taj potres koji uzdrmaše temelje gora. Zanimljivo da imamo u Novom Zavjetu, i to mogli bismo reći na najvažnije 3 točke ili mjesta koja nam opisuju evanđelje za naše spasenje, upravo spomenut potres. I to kod Isusove smrti, kod Isusova uskrsnuća
i kod poslanja Duha Svetoga. U svim tim momentima evanđelisti govore o potresu. Kaže ovako, evo iz Matejeva evanđelja: i gle, zavjesa se hramska razdrije od ozgor do dolje, nadvoje, zemlja se potrese, pećine se raspuknuše, grobovi otvoriše, telesa mnogi sveti preminuli uskrsnuše, te iziđoše iz grobova nakon njegova uskrsnuća, uđoše u sveti grad i pokazaše se mnogima. A satnik i oni koji su s njime čuvali Isusa vidješe potres. I što se zbiva, silno se prestrašiše i rekoše: u istinu, Sin Božji bijaše ovaj. Dakle, kada je Isus umro, oni koji su sudjelovali u tom događaju vidjeli što se to dogodilo. Čak evo i taj satnik rimski, poganin, kad je to vidio, ispovjedio je pravu vjeru. Doista je ovaj čovjek bio Sin Božji. A potres je na neki način pokazao ozbiljnost trenutka i Božju silu koja je tu bila prisutna. A onda imamo i uskrsnuće Isusovo, također zajedno s potresom. Evo opet Matej, 28. poglavlje: po suboti osvit prvog dana u tjednu dođe Marija Magdalena i druga Marija pogledati grob. I gle, nastade žestok potres, jer anđeo Gospodnji siđe s neba, pristupi, otkotrlja kamen i sjede na nj. Evo zanimljivo da i u toj važnoj zgodi, u času Isusovog uskrsnuća, se dogodio potres. Evo znamo, pjevamo mi pjesme i ima jedna uskrsla pjesma Terra tremuit, zemlja se potrese. Dakle, kada je Isus uskrsnuo, tu je bio također potres. Evo zanimljivo da se spominje dakle potres u tim događajima koji, mogli bismo reći, su potresli cijeli svijet, svakog čovjeka. Trebali bi potresti, trebali bi ga uzdrmati u njegovu srcu, u njegovoj duši, rekao bih. A ima iz djela apostolska 4. poglavlje gdje dakle Sveti Petar propovijeda i kaže ovako: nakon što su nastupila prva progonstva, učenici se mole i pošto se pomoliše, potrese se mjesto gdje bijahu sabrani i svi se napuniše Duha Svetoga, te stanu navješćivati riječ Božju smjelo. Evo tako izvješćuje Luka u djelima apostolskim. Dakle, opet s poslanjem Duha Svetoga je i povezan potres. Dakle, jedno su prirodne pojave i potres koji se zbiva bez Božje volje, a opet znak je Božje moći, a drugo je potres koji prati Kristovu smrt, uskrsnuće i silazak Duha Svetoga. Apokaliptički događaji koji se također najavljuju i u Starom, a osobito u Novom Zavjetu, upućuju na posljednja vremena. Tako u Novom Zavjetu imamo kod evanđelista Mateja, Marka i Luke Kristov navještaj drugog dolaska Mesije, prije kojeg će se dogoditi velike nevolje, među kojima, evo citiram, bit će gladi i potresa po raznim mjestima, kaže Luka, odnosno Matej, pardon. Narod će ustati protiv naroda, kraljevstvo protiv kraljevstva, bit će potresa po raznim mjestima, bit će gladi, to je početak trudova, to je Markovo. I Lukino evanđelje, bit će veliki potresa i po raznim mjestima gladi i pošasti, bit će strahota i velikih znakova s neba. A onda knjiga Otkrivenja, koja je inače apokaliptična knjiga, koja dakle govori o tim posljednjim stvarima, da tako kažem, i donosi vizije svetoga apostola Ivana, proročanski kaže: i vidjeh kad jaganjac otvori 6. pečat, potres velik nasta i sunce pocrnje. Anđeo uze kadionicu, napunije vatrom sa žrtvenika i prosu na zemlju i udariše gromovi, glasovi munje i potres. I utras nasta velik potres, pade 10 grada, a u potresu poginu 7.000 ljudi, preživjeli spopade strah, te proslaviše Boga nebeskoga. Evo tako se spominje potres, rekli bismo, u različitim prigodama i s različitim značenjem, ali uvijek je znak jedne novosti, jednog silaska i
događaja koji treba uzdrmati srce čovjekovo. I to je upravo to drugo, rekao bih, značenje koje se pripisuje potresu, to je duhovno jedno iskustvo. Ne tek samo da se ruše zidovi, da se ruše kuće. Evo, mi smo nažalost doživjeli da su se rušile i crkve, nego da je uzdrman čovjek, da je potresen, da tako kažem. Mogli bismo to reći i da je ganut duboko u svojoj duši. Patrijarh Jakov borio se u snu s Bogom u Betelu. Kada se probudio, kaže knjiga Postanka, 28. poglavlje, potresen povika: kako je strašno ovo mjesto, zaista ovo je kuća Božja, ovo su vrata nebeska. A psalmist u 77. psalmu kaže: spominjem se Boga i uzdišem, kad razmišljam, daha mi ponestane, vjeđe moje držiš, potresen sam, ne mogu govoriti. A Isusa opisuje evanđelisti kako je i on potresen. Evo, u Ivanovo evanđelju, u opisu smrti Lazarove, kada on dolazi u Betaniju i nalazi Martu i Mariju, kaže Ivan: kad vidje Isus kako plače Marija i Židovi koji je dopratiše, potresen u duhu i uzbuđen upita: kamo ste ga položili? Isus onda ponovno potresen pođe grobu. I kad je zaplakao Isus, onda su rekli Židovi: gle, koliko ga je ljubio. Dakle, bio je prijatelj osobito sa tom obitelji u Betaniji, s Lazarom i njegovim sestrama Martom i Marijom. Izričito kaže Sveti Ivan da ih je ljubio. Evo, u svakom slučaju to su veoma dramatični trenuci i potresenost u duhu, evo kako je Isus bio potresen, dakle u duhu, označuje posebno emotivno stanje kada se nešto izvanredno događa. Na dan Pedesetnice poslije Petrove propovjedi pisac djela apostolskih bilježi: kada su to čuli, duboko potreseni rekoše Petru i drugim apostolima: što nam je činiti, braćo? Evo, znamo da je tada na Petrovu propovjed došlo do velikog obraćanja. 3000 njegovih tih slušatelja se krstilo, postali su kršćani i tako je započeo život crkve. Mogli bismo reći da je to bio rođendan crkve. Evo, draga braćo i sestre, iznio sam nekoliko, dakle, biblijskih mjesta da vidimo što o potresu kaže Sveto pismo. Pismo bilježi da je to nevolja koja se događa kao prirodna nepogoda. Ona izaziva strah, tugu, neizvjesnost. Ipak, potres pokazuje i Božju moć, premda nije u potresu Božja blizina, nego u tišini i blagosti koja slijedi nakon potresa. Potres može biti i najava posljednjih dana velikih nesreća koje će doći prije drugog dolaska Spasitelja našega Isusa Krista. U posebnim okolnostima potres je i znak i smrti, ali ujedno i uskrsnuća. Kada je Isus umro, zemlja se potresla, a kada je uskrsnuo, opet je bio velik potres koji je zahvatio zemlju. I mi smo pozvani da u iskustvu potresa osjetimo ozbiljnost, bol i žalost zbog Kristove smrti, suosjećanje s njime, ali i nadu u pobjedu i uskrsnuće. Mogli bismo se pitati što nama taj potres kojeg smo proživjeli znači. Da li žalost i Isusovu smrt ili početak života i uskrsnuće? Zapravo odgovor je i jedno i drugo, ali je pitanje u čemu smo više. Možda smo na početku više bili svi uznemireni i doživljavali da smo blizu Isusovoj smrti, da smo uključeni u Isusovu patnju, u Isusov križ i smrt, ali evo, s druge strane možemo reći da je to također i iskustvo uskrsnuća, novog života, novog početka. Doista, potres može i nas itekako poučiti. Može nas poučiti da ništa na ovom svijetu nije sigurno. Evo, mi smo mislili da je sve sigurno kada je asfaltiran put ili ne znam kad je crkva ili kuća napravljena, ali nije tako. Ona se može u par sekundi srušiti. Put se može
može se potpuno oštetiti i onesposobiti. Dakle, ništa na ovom svijetu osim Boga nije sigurno. I to je dobra pouka. To bismo trebali zapamtiti. Mi smo inače, kažu, zaboravljiv narod. Mi Hrvati brzo sve zaboravljamo. Evo, ne bismo sjeli zaboraviti i to što nam se ovdje dogodilo. Možda smo izabrani time što smo baš mi tim pogođeni. Netko će reći, pa što baš mi? Znači, ono što sam ja jedanput rekao, dakle, tu su harali svakakvi osvajači tamo od 16. stoljeća i rušili tu našu Hrvatsku između Une i Kupe. Evo, pa su onda opet u Drugom svjetskom ratu nas uništavali, čitave župe su uništili opet oni sa zvijezdom na čelu i kokardom, a onda su opet nas evo u ovom Domovinskom ratu porušili, prognali, popalili, pobili i sad opet potres. Pa kud još i to, zar sve to na nas? A možda bismo mogli reći, a hvala ti Bože, evo možda smo mi izabrani, možda su naša pleća jača da izdrže i više nego li drugi. Ako smo mi zavrijedili baš evo zbog toga što smo ovdje kao Hrvati dobiti od Pape Lava X prije 500 godina naslov Ante Morale Christianitatis, da smo mi dakle predziđe kršćanstva, da smo ta brana koja brani kršćanstvo, a to smo krvarili. Evo stoljećima, kažu da je to 16. 17. stoljeće bilo stoljeće plaća za hrvatsku povijest, za nas kao naciju. Pa kako to evo da smo ipak opstali? Dakle, nešto ima u nama što evo se ne može samo tako izbrisati. Evo i nećemo se dati. Pa ne može nam ništa ni taj potres. Evo opet ćemo se obnoviti i dobro je da imamo i takva razmišljanja. Ako preživimo evo to sve što nam se događa, možemo reći evo Božje smo djelo i bit će, mogli bismo čak reći i bolje sve nego što je bilo. Evo rekao bih kako svaka nevolja, dakle i svako trpljenje kraj nas također je poziv da pohitimo u pomoć onima kojima je teže nego li nama. Evo to se vidjelo na djelu, ta solidarnost, Bogu smo zahvalni, evo već drugi dan toliko je bilo pomoći, toliko ljudi je nagrnulo, ja sam tu bio i gledam šta je to, toliko po cesti se ljudi vozi, dolaze šleperi, dolaze automobili, ljudi, volonteri, svi se javljaju, svi nešto žele pomoći, nešto dovoze. I posebno bih istaknuo naš Caritas koji je učinio neviđeno, divno, dapače čudesno djelo ljubavi prema bližnjima. I to je svjedočanstvo naše kršćanske vjere koje se ne može sakriti kao ni grad na gori, koji svijetli i koji se vidi iz daleka. Evo ta ljubav prema bližnjima. Evo to je također izazvao potres. Dakle, potres nije ništa prema onome što nam može potresti život, izbaciti iz njegove kolotečine, uništiti nas. Evo toga se više trebamo bojati. Možemo reći, postoji veliki potres u ljudskom životu, dakle kada se ne tresu zidovi, ne padaju, crijepovi, dimnjaci i tako dalje, a čovjek bude uništen ili tako bude satrven da se jedva poslije drži na nogama i da jedva nastavi živjeti. Evo možemo reći takve su strahote, nevolje ili nesreće kada pogine ili kada umre netko od naših najbližih, a mogli bismo reći i da je tako i ako se raspadne brak, kada dožive brodolom bračni drugovi koji su se voljeli, a koji najedanput više se ne razumiju. Nije li to teže od potresa? Evo molimo Gospodina da nas oslobodi takvih potresa, da nam daruje potresenost u susretu s njime, s ljudima, s istinom o životu. Evo mogli bismo pitati se je li to sada kraj ili novi početak. Mogli bismo reći ovisi kako se gleda. Jesmo li optimisti ili pesimisti? Jedan i drugi gledaju istu čašu koja je do polovice puna i optimist će reći gle, pola čaše je tu, a pesimist će reći gle, pa pola čaše fali. Evo svaki može gledati na svoj način i ne vide isto, a zapravo gledaju isto.
Evo, kakav je naš pristup, kakav je naš stav, o tomu ovisi i naša motivacija i naša spremnost da neke stvari pokrenemo i promijenimo. Još bih citirao iz poslanice Hebrejima, 12. poglavlje, 6. redak: koga Gospodin ljubi, onoga i stegom odgaja, šiba sina koga voli. Evo, to će neki pedagozi reći da nisam trebao citirati, jer baš šibati se ne smije, jel tako? Naši vjeroučitelji ili učitelji ne bi to baš prihvatili. Nekad sam ja malo, kad sam ja bio vjeroučitelj, bilo je to davno, sjećam se da sam ošamario jednoga, bio je tako zločest da sam se usudio i to nisam zato odgovarao. Danas, da sam to danas napravio, evo, to bi mogao ići, ne znam, na sud. Ali tako je nekad bilo. Pitajte starije kako su i učitelji i vjeroučitelji pa i roditelji znali, bome malo, jeli. A ne smiješ sve dati djetetu baš da bude po njegovoj volji. Inače neće biti od tog mladog stvorenja ništa. Jer ne smije ono odgajati starije, nego da kako stariji treba odgajati dijete. To je sama grčka riječ, pedagogija. Paidos je dijete, agein voditi. Znači, dijete treba voditi. I kad ga uzme za ruku i vodiš ga, a ono se dere, plaće, neće, baš hoće ići preko ceste, a tu ide promet, veliki kamioni, on baš hoće tam vidi neku kokoš i baš hoće tu kokoš. I sada ti ga držiš i ne daš mu, a on se dere, plaće, jel ga sad ti voliš ili ga ti ne voliš? Jel mu treba popustiti ili ga treba držati da mu se zlo neko ne dogodi? Evo, tako možemo reći da Bog i nas kuša i daje nam trpljenje kada vidi da je to za naše dobro, premda mi ne vidimo. Mi još to nismo spoznali, ali je to Božja pedagogija. Evo, ja vjerujem da Bog nas sve voli i da će nam dati snage da sve ovo prebrodimo i da i u ovim uvjetima još bliže dođemo Bogu i da nam još Bog bude draži i daje veću snagu i da nas sve skupa, evo, vodi u budućnost koja će biti ono što to On od nas očekuje. A evo, ja u vama, dragi mladi, gledam upravo te graditelje. Mi smo već na zalazu, kad smo mi to, evo, tu gledali, ja sam tu još služio misu u bivšoj crkvi koja je bila srušena. Evo, ovi su osvajači s istoka došli, srušili su tu crkvu skroz do temelja. Ničeg nije bilo kada smo se 6. kolovoza 95. ovamo vratili, pa smo ipak crkvu sagradili. Pa će tako biti i ako Bog da nakon tih svih potresa i nevolja koje proživljavamo. A evo, vi se klonite tih gorih nevolja, potresa koji su i moralne prirode, koji mogu vas srušiti, oboriti i uništiti, koji vas mogu zavesti i odvesti u nesreću. Evo, to je važno da se tomu ne pokorimo, da to ne bude naša budućnost, ali ako smo u Bogu utemeljeni, tada je On, ta jedina naša prava sigurnost, onaj koji će nama dati snage i sve ćemo to mi opet nadomjestiti, ali je najvažnije to da njega čeznemo, za njim idemo i da nam On doista bude izvor sigurnosti i snage. Evo, to bih volio, da nam potres ne bude samo nekakva ni kazna, niti neka prijetnja, ni zlo, nego da bude zapravo i jedna mogućnost novog početka i Božjeg blagoslova. Hvala lijepa na pozornosti.